gradu su nam rekli, ako se ne riješimo Zdravka Mamića i njegovog utjecaja, nema pomoći za stadion. Kako to komentirate? Jeste li vidjeli, odnosno, te snimke, odnosno, transkripte? Pa za početak ne komentiram snimke sa sastanaka koje neko tajno snima drugu osobu, znači to mi je nevjerojatno moguće, da je to nešto moguće. A s druge strane, znači, jednostavno ono što sam uvijek govorio i u kampanji isto tako radim. Znači, u tom smislu sam dio tih sastanaka curi u javnost, ali jasno je da je ključno da Dinamo posluje transparentno, demokratično, normalno, da bi uopće mogao biti partner gradu, a vjerujem u vladu. I u tom smislu, svi sastanci koje sam vodio na Sedinovom su bili i na tom traju. I svi sastanci koje ću i dalje voditi sa Sedinovom će biti na tom traju. I inzistirat ću na tome uvijek. Znači, bez utjecaj Mamića. Odgovorio sam. Jasno sam odgovorio. Šta vi mislite? Pa, dobro pitanje, u ovom trenutku usmjereno prema vama, tako da... Pa, mislim da sam bio jasan i što mislite, zašto je to curilo sa tih sastanaka? Zato što se dogodilo na tih sastanci. Ali mi je glupo i nevjerojatno uopće komentirati neće snimke razgovora, to je stvarno nevjerojatno. Do koje to razine u Dinamu sada došlo? Da se tajno snimaju sastanci između predsjednika i zaposlenika, da to curi u medije. Čekamo, to jeste mislim da smo dobili konačno i zapisnik sa skupštine Dinama. Gradski ured za opću upravu vodi upravni postupak prema zakonu. Tu ne smije biti nikakvih političkih utjecaja, oni po zakonu moraju postupati jer je došla prijava za nadzor. Sad kad je došao i zapisnik će oni to raditi, drugo stupanjsko tijelo ministarstva uprave, a ako se neko želi žaliti, ide se onda na visoki upravni sud. To je ono cijeli postupak vezano za spornu skupštinu Dinama. I tu će, kao što sam rekao, gradski ured odlučio po zakonu. Sigurno tu niste. Hvala. Evo, priča oko stadiona, još jedan ću reći, je veća od Dinama. Veća od Dinama. I u tom smislu, nakon što i vlada, i UEFA, i KNS, i grad Zagreb, postoji jedna dobra politička volja da se to pitanje konačno riješi maksimalskog stadiona nakon više desetljeća, jednostavno ne smije se desiti da se događaju u Dinamu, bude nam utočan tog problema.